Pa evo, velika mi je čast stvarno da sam danas imao čast otvoriti spomen ploču Karlu Buliću. Karlo Bulić je bio, kako sam i rekao, jedan veliki glumac, ali vrlo neobičan čovjek sa vrlo neobičnim životom kojega, kako sam kaže u svojim sjećanjima, nije želio biti guran u nekakve neobične situacije, a stalno je živio u neobičnim situacijama. Rođen je u Trstu, nastavio je svoj život po Hrvatskoj, u Zagrebu, nakon toga se preselio u Beograd i pridružio se jednoj, ja bih rekao, plejadi kako umjetnika, znanstvenika, pisaca, slikara hrvatskih koji su se preselili u Beograd i koji su dobar svoga dio života ostali i radili ovdje i ostavili sjajna djela. Počevši od Tina Ujevića, Antuna Gustava Matoša, Meštrovića, Krleže i Karlo Bulić je danas ovdje. Znate, ne bi se smjelo od ovoga činiti politika, ali i ovo ima svoju političku, rekao bih, dimenziju. Jer Karlo Bulić je bio čovjek koji je sa svojim dijalektom dalmatinskim, upadicama na talijanskom jeziku, bio razumljiv na svim ovim prostorima jer je propagirao jednu dobrotu i ljubav. I mislim da je ovo jedan krasan događaj koji sigurno može pomoći i treba nas poučiti kako i na koji način se može djelovati u ovim prostorima